Oj, oj, mači stoka, braćo, ne dušma zna kako mremo mi. Na naše dvori siđe do nas već žar. Rit njihov vori, mjesan je njihov jar. Ko požar taj grudi naše plante, udiša rik mača naših zvek. Obrata zgrata, Zrinskog poljubte svi. Za njim na vrata, jer mi junaci bi. Sad vraćo, puno puške. Sad Bogom Bog, dome naš zauvijek svoj zbogo. Od svud i svud, na te duša niđe preka snijegu. Za dom, za dom, za Dubojima, paklena, nož najdiže svoj nož. Aj Duboj, nas mal, al hrabar je broj, kod kočega, strt, smrt, vragu, smrt. Za dom, uvoj, za dom, uvoj, za dom, uvoj, dome naš za uvijek, oj zbogom. On svud i svud, na te dušma niđe prijeka svijet. Za dom, za dom, za Dubojima, paklena, nož najdiže svoj nož. Aj Duboj, nas mal, al hrabar je broj, kod kočega, srt, smrt, vragu, smrt. Za domovinu vrijedi kolika slast.
Društvu Danica Sisak. Prva izložba koju večeras otvaramo i predstavljamo, izložba je koja je zapravo otvorena prvi puta izvan granica Republike Hrvatske, ali unutar Europske unije koje je i Republika Hrvatska članica. Otvorena je u Europskom parlamentu u Briselu na inicijativu hrvatske zastupnice u Europskom parlamentu Marijane Petir, zeleno-plava zipka Hrvatske koja je ljepota Sisačko-moslavačke županije predstavlja na način koji bi trebao postati prepoznatljiv i zapravo privlačan i onima koji ne žive na ovim našim prostorima, što zapravo i jest cilj, promovirati Sisačko-moslavačku županiju, ljepote Lonjskoga polja, ljepote svih naših krajeva i onima koji u ovim krajevima ne žive. Tu toplinu i tu ljubav koju ima prema svom domu i domovini hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu željela je približiti i onima koji možda do sada nisu imali prigode vidjeti i uživati tu ljepotu. Pa evo, hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu, Marijana Petir, naša draga gošća na Kestenijadi u Hrvatskoj Kostajnici, ovu je izložbu, nakon što su je vidjeli zastupnici u Europskom parlamentu u Briselu, dovela i na tradicionalne repušničke susrete u Repušnicu, u moslavački dio naše županije, potom na tradicionalno ove godine održanu 50. jubilarnu Volodersku jesen i evo sada ovdje u Hrvatsku Kostajnicu. Dobro nam došli, izvolite. Hvala lijepo. Gradu Hrvatska Kostajnica i turističke zajednice Grada Hrvatska Kostajnica na ovom domaćinstvu. Hvala što ste ovako divno ograničili otvorenje ovih izložbi i svima naravno koji su se večeras ovdje okupili. Pa doista, kako je Carmen rekla, ja sam htjela Evropi i svijetu pokazati na ono što sam najviše ponosna, kako svaki zastupnik u Europskom parlamentu tijekom svog mandata ima priliku postaviti samo dvije izložbe. Moja prva je bila posvećena blaženom Alojziju Stepincu, a drugu sam posvetila svojoj županiji, svom domu, mjestu gdje sam prvi put udahnula zrak. I nekako sam željela
sve ono što osjećam, na što sam ponosna pokazati svojim kolegama, ali isto tako uz to promovirati naše ljepote, prirodne vrijednosti koje imamo, ali turističke i gospodarske manifestacije, od kojih svakako jedna jest Kestenijada u Hrvatskoj Kostajnici, koja ove godine slavi svoj 20. jubilej. Drago mi je što smo kroz tu konferenciju koja pratila izložbu uspjeli zainteresirati Europsku komisiju za sadržaj Kestenijade, tako da je Kestenijada u stvari prva hrvatska manifestacija koja je uvrštena na europsku kartu Taste of Europe. Ja se nadam da će nam to osigurati da dođu i neki novi posjetitelji koji možda nisu imali prilike čuti za Hrvatsku Kostajnicu niti za Kestenijadu. Ne samo da se dive ljepoti Une ili da gledaju brdo djeze ili da posjete spomenik Gordana Lederera ili da uživaju časkajući sa dobrim i vrijednim ljudima ovdje, nego možda da i ostave nešto novce, da kupe naše lokalne proizvode i da na taj način pomognemo i razvoju ove sredine, ali isto tako da to bude neki osigurač da ljudi mogu ovdje od ono što rade sa onim vještinama koje imaju živjeti i ostati na ovom prostoru, što mi se nam je svima želja da i dalje ostanete čuvari hrvatskog prostora, što je izuzetno važno i nekako se veliko spomenuti. Zahvalna sam Hrvatskoj turističkoj zajednici koja mi je ustupila fotografije mnogobrojnih poznatih fotografa koji su za njih slikali, fotografirali Sisačko-moslavačku županiju i Lonjsko polje koje ja nekako volim zvati zeleno-plava zipka Hrvatske, jer kroz ove fotografije mislim da možete na pravi način vidjeti i našu arhitekturu i našu baštinu i prirodne ljepote i nekako svaki put kad dođem u Lonjsko polje, ali svaki put kad se vratim doma, kad dođem u Sisačko-moslavačku županiju, imam osjećaj kao da se vraćam svom iskonu. I mislim da je to skroz prirodno, jer tako se svako osjećam kad dođe kući, kad dođe u svoj dom. Jedan od najljepših pogleda na svijetu, to znaju oni koji me poznaju dugo, za mene naravno oni kad se spuštam u svoje selo, pa vidim ogromne Kestenijadine gore, a u rangu s njim je upravo kad se spuštam u Hrvatsku Kostajnicu i doista mislim da je to nešto neprocjenjivo, čega možda ponekad nismo svjesni, brzo živimo i nemamo vremena jedni za druge. I nekako ova izložba se sad vratila doma i ja vas njome želim podsjetiti da imamo prelijepu zemlju, da imamo jako vrijedne i marljive ljude i da to trebamo biti malo više svjesni i možda naći malo više vremena jedni za druge, podržati se u onim nekim trenucima koji znaju biti u životu posebno teški i izazovni, a takvih je, ja vjerujem, u našim životima podosta i da pokušamo izvući najbolje iz sebe i potaknuti one koji se oko nas nalaze da budu više motivirani i da tu svoju motiviranost i domoljublje pokažu ne samo riječima, nego svojim djelima. Onda vjerujem da će Hrvatska biti bolja, jer Hrvatska je onako kako smo mi ovdje i koji ćemo. Sa puno dobrih ljudi, sigurno da Hrvatska može biti bolja, da može ići naprijed, a ja ću kao vaša zastupnica i dalje raditi sve da na onom mjestu gdje sam izabrana se za to borim i da to pokažem. Hvala vam. Marica je fajstešica, njoj sam šika poculica. Marica je fajstešica, njoj se šika poculica. Marica je fajstešica, njoj se šika poculica. Marica je venčac plela, kaj bi za muž ona tela. Marica je venčac plela, kaj bi za muž ona tela. Marica je venčac plela, kaj bi za muž ona tela. Marica, Turenska snešica, snešica, Maro, Marica, Marica, livadom se šetala,
Livadom se šetala, rožice trgala, rožice trgala, dragog svoje čekala. Čim su dečki crveneši, marici su povoljnejši, čim su dečki crveneši, marici su povoljnejši. Čim su dečki crvenejši, marici su povoljnejši, povoljnejši nosi krčmar.